Dobrodošli, u ovom ćemo videu ukratko opisati kako možemo izmjeriti toplinu koju tijelo primi ili koju preda. Najprije ćemo se prisjetiti nekih pojmova koje smo vezali za toplinu. Prije svega, toplina je unutarnja energija koja prelazi iz tijela više na tijelo niže temperature. Dakle, riječ je o energiji u prijelazu. Kako je riječ o energiji u prijelazu, možemo zaključiti da tijela ne sadrže toplinu. Dakle, tijela ne sadrže toplinu. Oznaka za toplinu je slovo koje poznajete iz engleske ABCD, riječ je o slovu Q, a mirna jedinica za toplinu je džul. To smo mogli očekivati jer smo rekli da je toplina zapravo energija, a mirna jedinica za sve vrste energije je džul. Sada ćemo uvesti veličine o kojima ovisi toplina koju tijelo primi ili preda. Prije svega ćemo uvesti masu. Toplina koju tijelo primi ili preda ovisi proporcionalno o masi. Zatim, toplina koju tijelo primi ili preda ovisi proporcionalno i o promjeni temperature delta T. Ovdje je bitno uočiti da je riječ o promjeni temperature, a ne o apsolutnom iznosu temperature. Ako se prisjetimo temperature, sjetit ćemo se da je promjena temperature jednaka za kelvine i za stupnjeve celzijeve. Dakle, koliko, za koliko se kelvina temperatura povisi ili snizi, za toliko se stupnjeva celzijevih temperatura povisila ili snizila. I zadnja veličina o kojoj ovisi toplina je ovisnost o vrsti tvari o kojoj ćemo nešto više reći na sljedećim slajdovima. Pa idemo reći nešto o tome kako toplina ovisi o vrsti tvari. Tu ovisnost iskazujemo fizikalnom veličinom koju nazivamo, nazivamo specifični toplinski kapacitet. Specifični toplinski kapacitet je svojstvo materijala, što znači da železo ima svoj, aluminij svoj, a voda svoj specifični toplinski kapacitet oznaka za specifični toplinski kapacitet je malo slovo c a mjerna jedinica je džul po kilogramu i kelvinu evo tu vidimo kako se to piše sam specifični toplinski kapacitet označava kolika je energija potrebna da bi se kilogramo materijala promijenila temperatura za jedan kelvin ili za jedan stupan celzijev s tim da ako želimo povećati temperaturu za jedan kelvin onda dovodimo toplinu a ako želimo sniziti temperaturu za 1 Kelvin, onda toplinu odvodimo. Sada ćemo na primjeru objasniti značenje specifičnog toplinskog kapaciteta. Evo, primjer će vam biti specifični toplinski kapacitet vode. On iznosi 4200 džula po kilogramu i kelvinu. Što znači sljedeće. Ako se kilogramu vode povisi temperatura za jedan Kelvin, voda je primila 4200 džula topline. S druge strane, ako se kilogramu vode snizi temperatura za 1 Kelvin, voda je predala 4200 džula topline. Dakle, još jedno, ako se povisi temperatura, specifični toplinski kapacitet označava koliko voda primi topline a ako se temperatura snizi specifični toplinski kapacitet označava koliko je topline voda predala. I još malo o specifičnim toplinskim kapacitetima. Ovdje ćemo usporediti specifične toplinske kapacitete vode i željeza. Za vodu već smo rekli specifični toplinski kapacitet iznosi 4200 džula po kilogramu i kelvinu. Za željezo taj specifični toplinski kapacitet iznosi 480 džula po kilogramu i kelvinu. Očito je da je specifični toplinski kapacitet vode dosta veći, a to znači sljedeće. Kako voda ima veći specifični toplinski kapacitet, treba dovesti ili odvesti više topline vodi da se istoj masi vode i železa temperatura promijeni za isti iznos. Dakle, voda lošije slabije vodi toplinu jer treba dovesti ili odvesti veći iznos da bi se temperatura promijenila za isti iznos. I tako dolazimo do izraza za količinu topline koji glasi toplina Q jednaka umnošku mase m specifičnog toplinskog kapaciteta c i promjene temperature delta T za promjenu temperature delta T pišemo T2 minus T1, odnosno konačna minus početna temperatura. Sina ćemo mi u našim računima uvijek uzimati da je ona pozitivna. I sada ćemo uz pomoć uvedenog izraza riješiti jedan zadatak. Rama bicikla je izrađena od aluminija, ima masu od 2,5 kg. Specifični toplinski kapacitet aluminija je 900 žula po kilogramu i kelvinu. Ako se rami poveća temperatura s 18 stupnjeva na 26 stupnjeva koliko je toplinu primila rama? idemo napisati ono što znamo. Znamo da je masa rame 2,5 kg. Također znamo da je specifični toplinski kapacitet aluminija jednak 900 žula po kilogramu i kelvinu. I znamo da je promjena temperature 26 minus 18 jednako 8 stupnjeva celzijevih ili 8 kelvina. Dakle, još ja jedan kada je riječ o promjeni temperature, ona je ista za stupnjeve celzijeve i za kelvine. Tražimo Q ili toplinu. Prije svega napišemo izraz za toplinu koji glasi Q jednako je masa puta specifični toplinski kapacitet puta promjena temperature. I kada smo to napisali, možemo jednostavno uvrstiti brojeve. Evo, 2,5 puta 900 puta 8. Kada se ta broja pomnože, dobijemo da je toplina jednaka 18.000 džula, odnosno 18 kJ. I kako nam je dobro krenulo se šajan zadataka, još jedan. Drugi zadatak glasi kolika je masa vode koja je hlađenjem sa 100 stupnjeva celzijevih na 80 stupnjeva celzijevih predala okolinu toplinu od 33,6 kj specifični toplinski kapacitet vode je 4200 žula po kilogramu i K. ovdje ćemo morati malo prebacivati formulu ali prije nego što krenemo na to idemo zapisati ono što znamo i ono što tražimo Znamo kolika je toplina, to je 33,6 kJ, odnosno 33600 žula zatim imamo specifični toplinski kapacitet koji iznosi 4200 J po kilogramu i kelvinu i imamo promjenu temperature koja iznosi 20 stupnjeva celzijevih, odnosno 20 kelvina. Tražimo masu m. Opet ćemo krenuti od istog izraza za toplinu. Q jednako je masa puta specifični toplinski kapacitet puta promjena temperature, ali sada mi tražimo masu pa moramo obje strane jednadžbe podijeliti s onim što je uz nepoznanicu. Uz nepoznanicu stoje specifični toplinski kapacitet i promjena temperature, pa s time moramo podijeliti obje strane jednadžbe. I vidimo da s lijeve strane ne možemo ništa kratiti, a s desne strane možemo kratiti c i delta t, pa to i napravimo. I tako će nam ostati samo masa m. Nakon toga ćemo uvrstiti brojeve i dobit ćemo da je masa M jednaka 33600 kroz 4200 puta 20 i to kad se sve izračuna dobije se da je masa jednaka 0,4 kg.